Cijenjeni gledatelji, lijepo vas pozdravljam u emisiji Mali nogometni razgovor. I ovoga puta u društvu izbornika Hrvatske nogometne A reprezentacije gospodina Antu Čačića, kojemu želim dobrodošlicu ponovno u naš studio. Hvala lijepo. Jeste li se uspjeli izborniče odmoriti od dugog i napornog putovanja? Pa jesam, naravno. S obzirom da je putovanje završilo kako je završilo, na kraju jedan slatki umor, ali bio je prisutan. Pogotovo kad se malo adrenalin spusti, tako da, ali slađe od svega ono što nam se dogodilo na te dvije utakmice, tako da je već umor iz nas. Dva gostovanja, 6 bodova, 7 golova. Dobar ulog. Pa je sigurno da kad se ide na tako dva gostovanja i sa svim onim stvarima koje smo mi imali, onim potrečeno nedaćama koje su nas pratili, nismo mogli znati s kojim ćemo igrači moći do kraja računati, jer su nas zadesile neke igrače bitne ozljede. Uspjeli smo se ekipirati, uspjeli smo stvariti ono što smo željeli. To je dinamice osvajanja bodova, ti su nam zaista bodovi bili neophodni da bi zadržali situaciju koju imamo. Znači, naš jedini cilj je da budemo prvi u skupini da vidimo svjetsko prvenstvo. Iz tog razloga je zadovoljstvo potpuno. Bez petorice igrača, prvo Luka Modrić, Padan, Lovren, Ivan Rakitić, Marko Pjaca, evo na koncu posljednja utakmica i bez Vedrana Čoruke. Ali ipak pronašli ste ove alternative, da ih tako nazovemo, koje su se dokazale. Hrvatska ima jednu širinu klupe. Pa ima, već smo i na, sjetimo se prije utakmice sa Španjolskom u Euro, ja sam rekao da ćemo vidjeti Hrvatsku koja dolazi. Veselim mi da su i na ove dvije utakmice neki igrači koji su manje igrali rekli o sebi sve najbolje. Rekli su da na njima može u perspektivi počivati Hrvatska reprezentacija, odnosno hrvatski nogomet. I to je jedna velika dobit uz ovih 6 bodova i neprimjeni zgodetak niti u jednoj. Isto tako sam bitna činjenica da je Hrvatska imala jedan gard svoj koji treba imati. Trenutka svake utakmice je nastala opravati ulogu favorita. Prvu utakmicu smo bili naravno puno uspješniji, bila je puno bolja realizacija. Rekao bi čak da i ta jedan kontrola igra, odnosno lopte, bila bolja za razliku od druge utakmice, ali ta druga utakmica opet ima jednu svoju konotaciju, ima razloga zbog čega je tako i bilo. Kramarić, Kovačić, prilike od prve minute. Mate Mitrović koji je zamijenio dostojno Vedrana Čoluku čak i u toj svojoj prvoj natjecateljskoj utakmici za hrvatsku reprezentaciju i poentirao. Možete li reći tko vas je od njih, ajmo reći, najugodnije iznenadio? Ne volim isticati pojedince, mislim da je najbitnije naše zajedništvo, naš zajednički duh, znači momčadska atmosfera i težnja momčadi da stremi onome dogovornom planu na koji način trebamo funkcionirati igrati svih 90 minuta, ali sigurno da je veliko osvježenje dobra igra Kovačića koji je zahvaljujući tome što je počeo hvatati veću minutažu u Madridu mu pridonijelo da bude i sad učekoviti ove dvije utakmice. On je igrač koji apsolutno dolazi na tamo maknuti suma da je on igrač koji je 9 godina mlađi od Luke Modrića. Tako da sam siguran da će on u perspektivi biti jedan od najbitnijih čimbenika naše igre. Isto tako, veseli me dobra prezentacija, odnosno dobro ulaženje u obje utakmice, naročito prvu Andreja Kramarića, koji se istaknuo u organizaciji naše igre. Na kraju je bio učinkovit asistent kod oba zgoditka vodeća za Hrvatsku, jer je ovo pobjedonosno protiv Finske. Naravno da svaki igrač koji dobro igra i koji opravlja ukazano povjerenje je posebno zadovoljstvo. Tako da, veseli me da imamo igrače za koje smatram da samo trebamo imati strpljenja, trebamo držati ovo jedno pozitivno ozračje i da ćemo zadržati ono bez čega teško možemo egzistirati dugoročno. To je jedan ambijent koji ovog trenutka konzumiramo
i posljedica toga da se uglavnom svi igrači koji su tamo dobro osjećaju i da kao takvi se brzo adaptiraju na našu igru. Pa eto, to možemo staviti u kontekst i Mitrovića koji je praktički iznenada i došao, jer Bogdan je otpao. Neki igrači nisu mogli računati, s obzirom da je jedan imao manju minutažu, čuli smo ga za poziciju Vrsaljka koji nema opet pravi tjenski podržaj u Atletiku i bojazan da neće moći dvije utakmice, dobio Mitar priliku i rekao je da se na njega zaista u perspektivi može učiniti. Znači, hoće li on biti sada stalan član reprezentacije u ovakvom izdanju? Stvar je samo o konstelaciji snaga, znači na kojoj ćemo igrač na toj poziciji moći računati. Sigurno da onim svojim izgledom nije stisnuo ni Vidu, ni Čorluku, ni Lovrena, ni Jedvoja, ali je igrač koji je u tom krugu. Spomenuli ste te manje minutaže određenih igrača i Žina Vrsaljka, tu je i Kovačić, Brozović, pa evo Mario Mandžukić, Marko Pjaca isto ulaze. Ali pogotovo u slučaju Mandžukića, Vrsaljka i Kovačića, taj nedostatak nije bio vidljiv na terenu sada u ovim prezentacijama. Slažem se, da. Znači, to je bitno da nam je Mandžukić koji je svoje vrijeme imao izuzetan angažman i bio jako zaslužan za dobre izvedbe Hrvatske, je na kraju i postigao te zgodbitke. To je jako bitno i za reprezentaciju, naravno i za njega puno osobno, iz razloga što za svakog napadača je bitno da nema predugi post. To se njima u jednom trenutku i dogodilo u reprezentaciji. Evo sad je, hvala Bogu, došao u jedan ritam postizanja zgodbitaka, ali siguran sam da će kao takav biti još učinkoviti u sljedećim nastupima. Četiri njegova gola, hat-trick protiv Kosova i taj pogodak protiv Finaca. Bilo je tu dosta, da tako nazovemo, i pritisaka i kritika, ali evo, čekali ste ga i dočekali. Da, mislim da učinak Mandžukića i u reprezentaciji, pa na kraju klubovima koje on igra, je zaista vidljiv, on je mjerljiv. I nijednog trenutka nisam sumnjao u njegovu sposobnost, veseli što je on bio toga svjestan i što je nije klonuo duhom, čak što više, on je zaista svaku utakmicu, svaki trening radio na maksimalno, nije ga to previše stiskao. S druge strane, ja sam imao puno povjerenja u njega i vjerovao sam da je samo pitanje trenutka kad će doći taj zgoditak. On je sad tu, ali ponavljam, Mandžukić i kad ne zabija golove, on puno pridonosi dobro izvedbi momčadi i dobrom rezultatu. To je pokazano na kraju krajeva, igrao na najvišem nivou i u Bayernu i u Atletiku i danas u Juventusu, tako da Mandžukić kod mene nikad nije bio upitan. Spomenuli ste već i Andreja Kramarića. Kako vam se čini suradnja Kramarić-Mandžukić? U kontekstu i Nikole Kalinića koji evo dobiva manju minutažu. Znate, Kramarić je igrač koji je drugačiji igrač od Mandžukića. Rekao bi da nije uvjetno čina ona prva špica, ali je igrač koji dolazi u suradnju, koji dolazi u pripremu završnice, koji ima sposobnost da dobro radi kvalitetno i fazu obrane. Igrač koji ima dribling dobar, igrač koji može kroz suradnju doći kvalitetno u završnicu, igrač koji ima dobru završnicu, koji ima svoje golgeterske sposobnosti. Igrač koji je pokazao da se na njega zaista može i taj Bosman računati. Što se tiče Kalinića, naravno da kad igramo u rasporedu u kojem igramo, kada je koncepcija igra tako zamišljena, onda istovremeno nema mjesta za svu trojicu. Kalinić je igrač koji je sve ovo vrijeme kad sam ja izbornik, svaki put kad je ušao momčad i kad je od početka apsolutno opravljao, kažem, novo povjerenje. I zbog toga je Hrvatska jaka i kvalitetna, što ima upravo na svim pozicijama smo dobro izgarnirani, smo dobro pokriveni. Igra sa dva napadača, ako malo pogledamo u tu noviju povijest igara hrvatske reprezentacije, uvijek je u većini slučajeva donosila pozitivan rezultat. Je li ta sustav 4-4-2 sada neko, recimo to tako, trajnije rješenje ili ćete ga ipak prilagođavati ovisno o raspoloživosti naših igrača, ali i o protivniku? Da, mi smo igrali, sad nije to bilo klasično 4-4-2, više to je uvećilo 4-2-3-1. Nije bitno koliko nominalno imate, koliko nominalno igrate napadače, bitno je koliko igrača završavate, imate igrača koji ulaze u završnicu. Mislim da u ovo zadnje vrijeme, pogotovo kad sam izbornik i Hrvatska
Festa igrala ofenzivno, bez obzira s kolikim brojem nominalno bilo napadača. Imali smo puno pokušaja prema golu, čak smo puno i pogodili vratnice, ali smo dali i dosta golova i s te strane ne bi trebalo utječeno biti nezadovoljni. Siguran sam da ono što nam se događalo protiv Turske, da smo u dvije utakmice pogodili 7 puta okvir gola, da smo faktički uspjeli dati gol svega, da su samo iz 11 teca i ono kako se sjetimo gola u Parizu na otvaranju naše prve utakmice sa Turskom, Eurogol Luke Modrića. Uvjeren sam da će nam se to negdje vratiti. Veseli, kažem i ponavljam, da se jedan dobar dio igrača ulazi, da imamo i dosta strijelaca, Perišić je igrač koji daje golove, tako da s te strane mogu biti zadovoljan, sigurno da ovaj prostor za napredak ima. A bit će što nam budu igrači više participirali svojim klubom, što se više bude natjecateljska sezona odmicala, to će i naši igrači podizati formu. A s druge strane, jako je bitno da smo zajedno. Mi objektivno na ovakvim utakmicama, recimo konkretno sad na ovim druženjima od 8 dana, mi smo imali priliku svega napraviti jedan zajednički ozbiljan trening, tako da bi se došlo do određenog automatizma u igri, treba jedno vrijeme, treba nam trenutnog procesa kojeg nažalost nemamo, ali mislim da i već sad vidljivo su neke ideje, neke naznake koje nastavimo i koje radimo kroz trening i na kojima insistiram su evidentne i vidljive su. Na kojim biste još detaljima voljeli poraditi? Evo, protiv Finske ste spomenuli nešto sporiji protok lopte. Dobro, gledajte, sa Finskom ima razloga što smo bili utječeno sporije. Mislim da umor koji se akumulirao i kroz utakmicu i kroz putovanja, jer nismo previše vremena za samu pripremu, se vidio naročito kod Badelja. Vidio se kod nekih igrača koji nisu u pravom ritmu, Brozović. Tako da je logično bilo da kad si umoran, da nemaš brzinu niti misli, niti reakcije. Podloga je bila dosta brza, relativno neravna, tako da je to uvjetno bilo emitirajući faktor. S druge strane, protivnik koji je stao sa formacije 4-5-1, jedna dosta izgusnuta formacija koji su čekali u obrambenom bloku. Vrlo su čvrsti bili u duelima, čak im je i francuski sudac i dozvoljavao meni malo i pregube nasate, znači to u prvom poluvremenu. I to je otežalo taj protok lopte. Poslije toga i igra domaćina koji je preskakao, koji je težio da sa prekidima dođe u samu završnicu. Zbog toga igra je gledala isprekidama. Ja sam jučer gledao ponovno tu utakmicu, sad kad malo gledate malo mirne utakmice, onda je Hrvatska imala potpuno kontrolu utakmice, imali smo minuću koja je potrebna, utakmicu treba znati dobiti, ne treba nigdje jutrati, mi smo imali 1-0, znali smo u kakvom su stanju i mislim da se strane mogu biti zadovoljni. S druge strane, imali smo mi i situacije gdje smo mogli podeljati to vodstvo, onda bi vjerojatno dan bio sasvim drugačiji. Hrvatska je trenutno vodeća na tablici nakon 3 kola sa 7 bodova. Jednak broj bodova na drugom mjestu ima Island. Island je naš idući protivnik, 12.11. ovdje u Maksimiru, nažalost opet pred praznim tribinama. Treba se dobro pripremiti za taj susret, očito će biti možda i najzahtjevniji u ovoj godini. Biće sigurno, to je utakmica igrana protiv Islanda, znači reprezentacije koje imale zaista broj iznadženja evropskog prvenstva, bili su u četvrtfinalu, izbacili su Englesku, momčad koji ima kontinuitet, koji ima jednu prepoznatljivost u svoju igru, imaju dobre razrađene prekide, vrlo su agresivni, kompaktni, kao momčad su zaista za respekt. Hrvatska, to ću ponoviti, već sam možda malo stereotipan, ali Hrvatska nema pravo na uzmah, Hrvatska mora u svakoj utakmici tražiti rezultat, pa će tako biti tu. Zanemaruje se jedna činjenica koja je neosporna, koja je zaista, kad mi neki kolege kažu da to vrijedi i za druge ekipe, ono je to zaista smiješno, užasno teško pobjeđivati bez gledatelja. Mi faktički igramo u grobnoj atmosferi. Ću biti možda malo vidan, ali budite sigurni da smo imali protiv Turske huk sa tribina da bi rezultat bio sasvim drugačiji. Iz tog razloga će nam biti treba. Ovo je treća utakmica, kad sam ja izbornik, da igramo tako važnu utakmicu bez gledatelja, ali ponavljam, vjerujem,
tu našu snagu, vjerujem u tu mentalnu stabilnost, vjerujem u tu našu strast, u želju da zaista budemo dobri. Naši igrači su spremni dati svaki ponosno sebe za ovu reprezentaciju. Stavljaju se svi u kontekst momčadi i ja sam optimista. Kažem, žao mi je što nećemo imati podršku koju ova reprezentacija i ovi igrači zaslužuju. S druge strane, gledajući sve ove nastupe gdje smo nastupali, užasno se osjećam posranjenim, a tako bi se trebalo osjećati cijela nacija, da mi zaista nemamo uljuđen stadion. Mi smo sad bili u Skadru, prelijep stadion, novi stadion, u Prištini se radi novi stadion, u ovoj regiji svi imaju stadion osim nas, a Hrvatska je toliko nogometna reprezentacija napravila za promidžbu ove zemlje i da se nitko ne želi s tim pozabaviti, to je veliki nonsens. Ja, s druge strane, pa ako hoćete i vaše kolege koji se previše bave analizirajući da li je trebalo nekoga uvoditi u ovoj i onoj minuti, ne vode računa o tome gdje bi i na koji način i u kojim uvjetima i pred kakvom publikom trebala ova reprezentacija. Da, vezano uz Kadar, bilo je tamo neprimjerenih povika i navijanja, pa čekamo još jednu Fifinu kaznu. Nadamo se da neće opet Hrvatska nastaviti taj svoj niz igara pred praznim tribinama. Pa već se sad ježim na pomisao da bi nam se moglo dogoditi da nam uskrate još koje domaćinstvo bez prisutnosti gledatelja, da zaista hrvatski čovjek i hrvatski navijač i mi su zaredili da su kažnjeni i da zbog šačice neodgovornih, ja bih rekao čak i instruiranih, ljudi nam rade to što nam rade, jer sve ono što ne priliči na tribinama i zbog čega je Hrvatska sankcionirana, trebamo se svi skupo hvatiti s tim u koštac i probati to riješiti. Iako nisu jasno niti odluke FIFA da se kažnjava reprezentacija, ali teško nekome možete staviti cifršlus na usta. Mislim da ovakvim kažnjavanjem Hrvatske faktički se nagrađuju oni koji žele naštetiti Hrvatsku. Ali evo, pozitivna stvar je ta atmosfera u stožeru među momcima i ono što će doći za utakmicu s Islandom je povratak ipak trenutno ozlijeđenih igrača. Jeste li u kontaktu s njima, kako im je trenutno stanje? Pa nismo gledali, tako je prošlo 10 dana od Lukinog zahvata. Treba vidjeti kako će biti situacija s Lovnom isto pod injekcijama. Mislim da je lagano počeo i trenirati. Imamo mjesec dana, vidjet ćemo. Pratit ćemo, očekivati da će se neki oporaviti. Ima dosta vremena, ono što priželjkujem da naravno da zdrave, priželjkujem da igrači koji su manje igrali više igraju i da imam slatke brige oko sastavljanja momčadi za tako bitno i važno. Bez briga se ne može, pa bolje da su slatke. Još komentar, gospodine Čačiću, na mladu izabranu vrstu 21 koja je nažalost propustila plasirati se na Euro porazom od Švedske. Neki su ipak očekivali da će im u kadru biti i Rog, pa i Jedvaj. Kako je vaš komentar u konačnici? Ovako, gledajte, ja ću reći ono što ja osobno mislim, a to je da je sama činjenica da je Hrvatska mlada reprezentacija došla u situaciju da ode na završnicu Europskog prvenstva. U toj zadnjoj utakmici sa samim tim napravila dobar rezultat. Prvo je jako zahtjevna skupina, drugo najveći problem vođenja u 21 je činjenica da veliki broj participira u A reprezentaciji, da su čak i bitniji u igri. Ne zaboravimo da za mladu mogu igrati i Pjaca, i Kovačić, i Jedva, i Rok. Međutim, situacija je takva da su oni trebali participirati u A reprezentaciji, da su oni kao takvi bitni, da nam je najvažnija reprezentacija, ona drži faktički sve i moja gledanja prema rezultatu koji se dogodio u zadnjoj utakmici nije nikako veliko iznenađenje. Kolega Gračin je zaista imao poteškoće cijelu godinu, odnosno cijeli ciklus slagati momčad, jer je faktički to nemoguće, jer svaka utakmica nova postava. Pa i za ovu utakmicu ima dosta problema. Igrači iz Dinama nisu bili nazočni zbog ozljede, mi smo bili primorani vratiti Roga jer smo ostali bez Luke i bez Rakitića. Eto, to su razlozi zbog čega po meni
Hrvatska nije tamo gdje smo svi priželjkivali. Uh-huh. Mislim da to nije, da to nije nikakav, ovaj, da to nije, neću reći da nije, nije bitno, jako je bitno, naravno, ali najbitnije ovo čim sam malo prigovorio, to je Everest. Gospodine Čačiću, hvala vam lijepa na vašem vremenu. Želimo vam dobru pripremu za Island koji je to već za mjesec dana. I prije nego što vas pozdravimo, kako vam se činila atmosfera u Albaniji, doček, uoči te povijesne utakmice? Pitamo s razlogom. Pa, zaista smo ovaj, bili dočekani na jedan onako gostoljubiv način. Osjećali smo se ne kao stranci, ljudi na svakom koraku su nas pozdravljali. Osjetili smo njima ovaj, prijatelje, to smo na kraju krajeva osjetili za vrijeme utakmice. Nismo imali sa strane njihovih navijača niti jednu gestu koja bi govorila protiv ovoga. Svi ljudi koji su bili ovaj, u službi da reprezentacije se tamo ovaj, dobro osjećaju i ugodno su na tom dijelu napravili jako puno. I hvala im, mislim da ćemo im zvati na isti način. Hvala i vama. Još jednom, evo, zakazujem novi sastanak i druženje za otprilike mjesec dana. Do tada se odmorite od ovih medijskih aktivnosti. Hvala.